Dobro večer, dobrodošli na pres konferenciju Domovinskog pokreta povodom osnivanja ogranka Domovinskog pokreta grada Šibenika. Izjave će dati potpredsjednik Hrvatskog sabora i predsjednik Domovinskog pokreta dr. Miroslav Škoro i kandidat za predsjednika hrvatske organizacije Mario Kovač. Nakon toga možete postavljati pitanja na temu i sve što vas zanima. Hvala lijepo, gospodine Žepina. Evo, dragi prijatelji iz medija, dobar vam dan, u stvari dobro vam privečerje. Hvala vam što ste došli. Drago mi je da sam danas ovdje, viđamo se češće ovdje u Šibeniku u zadnje vrijeme. Domovinski pokret je dalje u procesu osnivanja svojih ogranaka. Imamo ih preko 200 na općinskim, gradskim razinama i naravno osnovali smo i sve podružnice, dakle imamo 21, 20 županija i grad Zagreb. Drago mi je da ćemo danas osnovati i ovu gradsku organizaciju u Šibeniku. U zadnje vrijeme je bilo dosta priča o tome po medijima koliko se u stvari ne toliko od novinara, koliko od medijskih analitičara i znalaca političke stvarnosti u Hrvatskoj, koliko se i da li se Domovinski pokret raspada, dezintegrira, kalkulacija ovih ili onih vrsta. Kao što vidite iz priloženoga, dakle, mi uistinu rastemo, dogodi se kao u svakoj stranci da negdje nekada neko nezadovoljan ko možda i nije predviđen za djelovanje u politici uopće ode. Jedna njihove poznata pjesma, taj stih kaže: rasulo se svud po svitu, to šibensko starosti ne. Taj stih je danas možda aktualniji nego u vrijeme svoga nastanka prije 40 godina. Jer se doista to šibensko sjeme i šibenski mladi ljudi su se rasuli od Irske, Njemačke, Švedske, pa čak i nekih zemalja bivšeg istočnog bloka. Situacija je bila znatno bolja i povoljnija nego danas. Imao sam prigodu sa više tih uglavnom mladih ljudi koji su otišli raditi i živjeti u inozemstvo, otišli iz Šibenika. Imao sam priliku razgovarati pa i pitati zbog čega su napustili ovaj tako perspektivan grad u kom se, kako kaže naš gradonačelnik, najviše kopa. Dobio sam dva odgovora. Prvi je onaj standardni hrvatske ekonomske emigracije, da se išlo trbuhom za kruhom u želji da se osigura što bolji standard za svoju obitelj, da se u ekonomski i materijalno povoljnim uvjetima podiže svoju djecu. A drugi dio je puno intrigantniji, koji mi govori o tome da su ti ljudi otišli zbog toga što su bili rezignirani, deprimirani i imali su osjećaj jedne duboke besperspektivnosti. Gospodine Miro, ako može pitanje, kako komentirate odlazak predsjednika Milanovića sa obilježavanjem godišnjice operacije Maslenica, a potom i reakciju MOST-ovog zastupnika Troskota? Kako to komentiram? Pa evo ovako, dakle, idu izbori i evo ponovo ustaša i partizana. Dakle, bilo je mira neko vrijeme, ja samo mogu reći da je indikativno da je na obilježavanju akcije Maslenica, u kojoj je poginulo 130 ljudi, ranjenih je bilo 200 ljudi, dakle, na tom obilježavanju se nije pojavio premijer Plenković, on je slagao Lego kockice i nije očekivao da će se nešto važno dogoditi u 8 sati ujutro. Predsjednik Milanović je otišao i on je čovjek kojemu nije smetalo kad je Račan ozakonio HOS-ove postrojbe i insignije, nije mu smetalo imati HOS-ove insignije na onoj paradi 2015. godine, ali mu je to sada zasmetalo kao i Okučanima, kada je to također odgovaralo političkoj eliti. Dakle, u toj cijeloj priči valja reći da ja jednostavno ne želim sudjelovati u toj njihovoj igri ustaše i partizana, jer je to napravljeno samo s jednim ciljem, da se više ne priča o onome što je bitno, a bitan je potres u Zagrebu, bitan je potres na Banovini, bitna je obnova Siska, Petrinje, Gline, Banovine, Zagreba, zagrebačke okolice i županija koje je pogodio potres. Bitno je vidjeti što je radio gospodin Žinić, bitno je vidjeti što se to dogodilo u konačnici u Slovenskoj 9, epilog Krš-Pađene, epilog svih onih drugih korupcijskih afera koje nikako da sudski epilog dobiju. To su one stvari koje nas zanimaju. Zanima nas što se dogodilo u JANAF-u, ali opet velim,
idu izbori, pa onda što bi se reklo u jednoj dječjoj predstavi, ide vrijeme, došao rok, eto vraga, skok na skok.